Danas govorim ovdje da je Tuđman bio u pravu, da smo trebali se zvati ili Građanski ili Croatia. Kad je Tuđman ukinuo Dinamo, kad je Tuđman ukinuo ime Dinamo, inače, by the way, neću vam sad o tome pričati, imao je pravo da je ukinuo Dinamo. Jer je Dinamo nama nametnuto 45. komunističke vlasti su ukinuli ime Građanski i stavili nasilno ime Dinamo. Prema tome, to što je moja generacija i navijači živjeli sa imenom Dinamo, to je falsifikat. Nama je to straslo, mi znamo Dinamo pjesme, navijamo za Dinamo pjesme i ta djeca kažu, ma jebe se meni što su komunisti promijenili 45. ime Dinamo. Nije istina. Vraćali su se trgovi, vraćali su se ulice, vraćala se imovina koja je oteta ljudima i tako dalje. Prema tome, potpuno je prirodno da se Dinamo vrati ime koje je bilo Građanski. I onda nismo se mogli oko toga, nisu se mogli složiti, onda su one inačice radili glupe, Haš, Građanski, pa Croatia i tako dalje, ali stvar da bude istina, danas govorim ovdje da je Tuđman bio u pravu, da smo trebali se zvati ili Građanski ili Croatia, a ne Dinamo, a ja sam vratio ime Dinamo. Kad je Tuđman umirao, onda sam organizirao jednu večeru gdje je bio i bivši predsjednik Canjuga, koji je još uvijek bio gradski političar, bio je predsjednik izvršnog vijeća grada Zagreba i on je rekao na skupštini da mu je Tuđman rekao na samrti da se vrati ime Dinamo, laž, ja ga prisilio, razumiš me, da se vrati Dinamo i mi vratili Dinamo. Ja sam vratio ime Dinamo. Ja sam bio jedan od osnivača Bad Blue Boysa, ja sam bio glavni čovjek koji je vratio Dinamo, a onda je Zeko kao legenda kluba izašao na balkon i rekao navijačima vratili smo Dinamo. Kakav Zeko, kakav kurac, ništa, nema nikakve veze, ja sve organizirao, ja vratio. Ali uvijek falsifikat.